pogledati novi predlog zakona, ovo što je na dnevni red o osobnoj asistenciji, kako ste čini na prvi pogled? Pa nisam stigao pogledati zakon, ali znam da je ovaj zakon posljedica onoga što se u petak dogodilo u Saboru. Međutim, vladajući se od te sramote koju su napravili glasujući protiv roditelja njegovatelja, protiv onih koji su cijeli svoj život posvetili svojoj djeci, neće oprati nikad. Neće ih oprati niti jedno more, ni svi oceani svijeta ih ne mogu od toga oprati. I sad se pokazuje da je oporba, ali naravno i roditelji njegovatelji koji su se prvenstveno borili tako dugo za ovo, zapravo da smo napravili pravi potez u petak s onim odlaskom zbog onakvog glasovanja vladajuće većine, i da su jednostavno, zahvaljujući vama, medijima i pritisku javnosti, vladajući morali ići u ovakve izmjene. Ali sada ide i nova borba, jer prema novom prijedlogu zakona o osobnoj asistenciji, one osobe sa invaliditetom koje imaju roditelje njegovatelja gube pravo na asistenta. Udruge tvrde da je to diskriminatorno, da djeca koja recimo neće više imati s kim ići na fakultet, praktički ih se zatvara u njihova četiri zida. Mislite li, vjerujete da i tu može doći do izmjena? Hoće li to opet biti nešto što će Plenković promijeniti ako bude trebalo? Ako osjeti da postoji politička šteta, i to je ono što je žalosno, da jedan premijer ne vodi računa o najugroženijima u našem društvu, nego vodi računa jedino o svom osobnom rejtingu. Kada je osjetio da je vladajuća većina ugrožena i njihov rejting u javnosti, onda je ovo najavio i prelomio preko koljena. Ovaj prijedlog je nešto što se mora uvažiti. Zašto? Zato što i roditelji i njegovatelji imaju pravo na osobni život. Dakle, imaju pravo nekad se odmoriti, imaju pravo otići u kazalište, imaju pravo otići u kino. Ako nemaju asistente, ta djeca, zbog toga što su oni roditelji i njegovatelji, praktički tim ljudima oduzimamo pravo na bilo kakav socijalni život. Ja sam uvjeren da će vladajući ipak, uz pritisak nas iz oporbe i evo vas medija i cjelokupne javnosti, na kraju morati na to pristati. Hvala vam.